Bilogora. Prostrano gore u sjevernoj Hrvatskoj sastoji se od spojnih bržuljaka koje se protežu dužinom jugozapadnog ruba Podravine, čak 80 km. Nalazimo se na Stankovom vrhu, ujedno zvanim i vrh Rajčevica, na 309 metara nadmorske visine. U ovoj listopadnoj šumi može se naći prava bogatstva flore i faune. Tražimo je muška ili šumska papuka. Šumska ili muška paprat je trajna zeljasta biljka iz porodice papratki. Prvi oblik ovakve paprati se pojavio prije 165 milijuna godina. Podanak paprati je ukošen i može narasti do 30 cm dužine. Mladi listovi su često i uvijeni na početku, no mogu narasti do 50 cm širine, a cijela ova paprat može narasti do otprilike 120 cm dužine. Listovi prema vrhu su suženi, a na licu su tamno zeleni, dok su ispod biljke listovi svjetlo zeleni. Dakle, listići se nalaze na 5 do 30 cm dugim, malo žljebasto udubljenim petiljkama. Latinsko ime roda Dryopteris sastoji se od grčkih riječi dris, što znači hrast, to jest šuma, i pteris, paprat. Ime vrste Felix Max znači muška paprat, mas je muškarac, a Felix je paprat. I ovdje se nalaze, znači, dvoredne skupine sporangija koje otpuštaju spore u razdoblju od lipnja do kolovoza, jer je to razdoblje kada se paprati razmnožavaju. Dryopteris Felix Mas je paprat koja je rasprostranjena duž sjeverne polutke na zemaljskoj kugli. Ona je rasprostranjena u Sjevernoj Americi, Europi i Aziji. Staništa su je vlažna i tamna mjesta crnogoričnih, listopadnih ili mješovitih šuma. Nalazi se na nizinama pa sve do 2000 metara nadmorske visine. Taksonomija. Paprat spada pod domenu eukariota, carstva plantae, točnije biljke, koljeno tracefita, razred polipodiopsida, red polipodiales, porodice dryopteridace, rod Dryopteris. Ovaj rod imam preko 400 vrsta. Jedna od vrstu koju ja danas proučavam je Dryopteris Felix Max, točnije šumska paprat, muška paprat ili obična paprat.